Ne ogovarajte, braćo, jedni druge. Tko ogovara ili sudi brata svoga, ogovara i sudi zakon. A sudiš li zakon, nisi vršitelj nego sudac zakona. Jedan je zakonodavac i sudac, onaj koji može spasiti i pogubiti. A tko si ti da sudiš bližnjega? Iscijeli mi dušu, jer tebi sagriješih. Iscijeli mi dušu, jer tebi sagriješih. Zavapi, Gospodine, smiluj mi se, jer tebi sagriješih. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Iscijeli mi dušu, jer tebi sagriješih.